s njom omogući veću konkurentnost u stvari hrvatskog gospodarstva. To se do sada nije koristilo i očigledno je razlog bio tome da su veliki broj, znači nismo išli na devalvaciju kune zbog toga što je veliki broj kredita vezan za valutnu klauzulu, što bi se odmah odrazilo na veći dug građana i zapravo i privrede. Ali mislim da je radi suvereniteta zemlje i radi toga da bi se ostvarila veća konkurentnost bolje zadržati još uvijek vlastitu valutu, a još jedna stvar je da se svaka tranzicija, znači svaka zemlja koja je na kraju adopted, odnosno prihvatila euro, da su cijene poskupile automatski. I to strašno su, znači cijene svega su otišle gore, a plaće nisu pratile taj trend. I tako da je u stvari pao životni standard, jer ljudi nisu više s istim novcem mogli kupiti istu košaricu dobara, nego ta košarica dobara postala puno manja, što će osiromašiti građane. Ističete i naveli sam nekoliko puta da Hrvatska može postati ekonomski tigar jugoistočne Europe. Prije nego što krenemo na tu temu, samo da kažemo, bi li mogla Hrvatska postati ekonomski tigar jugoistočne Europe da uđe u Europsku uniju? Mislim da ne, jer bi te manipulacije vezane za harmonizaciju porezne baze i ne znam, nekakvih zajedničkih zakona vezano za tržišta bi moglo zapravo smanjiti komparativne prednosti. I već su smanjene, samo s tim vinogradarstvom što smo rekli i morem. Znači mi možemo postati tigrom jugoistočne Europe ako iskoristimo naše komparativne prednosti. Znači ona područja u kojima smo mi bolje nadareni od drugih. Znači, mi možemo iskoristiti mogućnost da smanjimo naš porezni teret, znači da smanjimo porez na dobit, smanjimo porez na dohodak, kako bi u stvari privukli veći broj ulagača, da smanjimo davanja iz plaće, da stvorimo jedno društvo, slobodno društvo slobodnih poduzetnika, gdje građani sami mogu odlučiti, osloniti se na svoj rad, na svoje vještine, kako bi potakli i počeli proizvodnju i bili kreativni, inovativni, da se u stvari makne sva ova birokracija i licence i velike barijere koje se postavljaju pred ljude i zapravo koji ih obeshrabruju na samom početku da se počnu baviti nečime. Tako da u biti kad bi mi stvorili jedno tržište koje zapravo država bi dala samo okvir. Da, to sam vas htio pitati. Kažete da bi se Hrvatska razvila, građani moraju odbaciti ovisnost o državi i kažete da je generator ekonomskog rasta je individualac, a ne država. Tako je. Dakle, država bi imala samo regulativnu ulogu na tržištu, a sve bi drugo išlo privatnom sektoru ili pojedincima. Jasno. Država znači treba osigurati pravila igre, da se osigura vlasnička prava ljudi, da ljudi budu sigurni, da je znači sigurnost i fizička i sa zakonima, da postoji ta izvjesnost da je ako ulažete ili nešto radite, da su vam ulaganja zaštićena i da se znaju točno pravila igre da što možete, a što ne. I da recimo jedna od sitnih stvari, ali vrlo važna, kod nas još uvijek treba nekih 40 i nešto dana da se otvori poduzeće i treba se platiti. Treba ga otvoriti u jednom danu bez ikakvog troška. To su ti popularni one-stop shopovi koje nikako dočekati u Hrvatskoj. Ma ne, u biti vi morate moći otvoriti firmu u jednom danu bez ikakve uplate. Znači da se to pojednostavi, da se ljudi ohrabre da započnu nešto samo sa idejom od koje mogu nešto napraviti. U vašem komentaru i vašoj analizi vi kažete da u stvari država tjera građane da budu ovisni o državi. I da mi Hrvati u stvari nismo nikad iskusili tržišni sustav s odgovornom i ograničenom vladom. Što je vlada ograničenija, manja je šteta koju može uzrokovati realnom ekonomskom sektoru. Dakle, može to objasniti kako bi trebala izgledati ekonomija sa minimalnom ulogom vlade. Je li to dobro, tim više što je došla ova kriza pa je bila i važna uloga vlade? Ne možemo je zaobići. Da. Meni je drago, lakše je sada pričati o tome nego kad smo mi pričali o tome recimo prije 3-4 godine ili 5. Lakše je sada jer su ljudi vidjeli, građani su vidjeli kako su zapravo državne firme izvlačile, kako se kroz državne firme izvlačio novac za financiranje političkih stranaka, za izvlačenje novaca koji išu u privatne džepove isto tako. Znači vidi se da što je više interakcije između privatnog i javnog sektora, veće su mogućnosti političke korupcije. Jedno je kroz direktno izvlačenje novaca iz privrede koji se radi,
kao što znate, ovih zadnjih mjeseci, to je sve izašlo u 12. mjesecu prošle godine. Drugo je to da su javni tenderi, odnosno javni natječaj, odnosno natječaj nisu bili javni, tako da su se birali oni koji su bili podobniji, a ne po objektivnim kriterijima. To su vječiti izvori korupcije u Hrvatskoj, javni natječaji. Tako je. I u biti sa državnim firmama, kad je tako velika uloga države u ekonomiji, gdje vi imate 40 ili 50% prihoda koje generira država ili državne firme, znači vi se nađete u jednoj situaciji da kao domaća firma ili poduzetnik ili kupujete od države ili morate prodati državi ili na neki način radite s nekim koji radi s državom. I vi ste odmah pod pritiskom što ćete reći, kako ćete raditi, gdje se možete pojaviti, što smijete napraviti. I postoji jedan strah, postoji ucjena, jer država neće platiti. Mislim, imamo situaciju u kojoj država ne plaća jednom čovjeku jer neće, godinu dana. Da, a ovome će platiti odmah. I takve situacije u stvari strašno ograničavaju mogućnosti i poslovanje subjekata, odnosno građana i poduzetnika u Hrvatskoj. Jeste li vi zato, a na tragu toga da treba smanjiti ulogu države na tržištu za privatizaciju i prodaju ovog, kako to neki analitičari vole reći, obiteljskog srebra, ne znam, HEP i tako? Da. Znate da nema obiteljskog srebra. Stvar je o tome da mi želimo postići veliku zaposlenost hrvatskih građana. Znači, želimo da svi koji traže posao mogu naći posao u Hrvatskoj. I da mladi ljudi ne moraju odlaziti iz ove zemlje jer imamo strašan odljev mozgova. Znači, pametni mladi ljudi izlaze iz Hrvatske. Mi ne želimo takvu situaciju. Mi želimo da oni ostanu tu. Za njih treba otvoriti radna mjesta u Hrvatskoj. A to bi se moglo kroz privatizaciju? A to se može kroz privatizaciju. Postavimo ovako stvari. Država ima ograničena sredstva. Ima sredstva nas, poreznih obveznika. Naravno. I ta sredstva mora negdje plasirati. Plasirati ih neće u nešto što ostvaruje profit, jer to će napraviti privatni poduzetnik. Država mora naša sredstva koristiti za naše zdravstvo, za naše školstvo, za naše one javne interese koje neće privatnik napraviti sa profitom. Znači, mi moramo imati takvu državu koja će osigurati školovane ljude koji će naučiti stvari u Hrvatskoj, da se mogu zaposliti na visoko kvalificiranim poslovima, da postanemo ono društvo znanja o kojima se priča. A mnogi će reći da će nam to upravo Europska unija ostvariti, omogućiti. Ne želite. Tako da u biti ja vjerujem da je kapital dobrodošao u Hrvatskoj, jer kapital će otvoriti. Činjenica je prosperitet, odnosno ekonomski rast, odnosno za građane životni standard, veći životni standard da mogu kupiti više stvari sa manjim iznosom novca, odnosno da imaju toliko novaca da si mogu priuštiti puno više stvari u budućnosti, dolazi od ulaganja. Znači, nema prosperiteta bez ulaganja. Tijek je, prvo dođe ulaganje. Ulaganje otvara nova radna mjesta stvaraju viši životni standard, odnosno viši ekonomski rast. Ako ulaganja, mi trebamo stvoriti takvu poslovnu klimu unutar Hrvatske da građani se Hrvatske odluče ulagati u svoju zemlju. Imat ćemo dijasporu koja će doći u Hrvatsku. Imamo strance, razne ulagače koji će u biti uspoređujući razne zemlje u regiji vidjeti koje ima najbolje uvjete ulaganja i možda će doći u Hrvatsku. A ti uvjeti ulaganja, stvari najgori su, kad se kod nas gleda, je prevelike porezi. Tako je. To je biti visoki porezi, visoke davanje iz plaće i vrlo visoko regulirano tržište rada. Što znači da se poduzetnici uglavnom boje zaposliti ljude. Boje se jer je zakon napravljen na takav način da ne znaju šta će napraviti. Oni bankrotirat će radije nego da otpuste ljude. Jako je teško otpustiti. Tako da mi moramo stvoriti klimu da se zapravo poduzetnici ne boje zaposliti nove ljude, jer moramo imati nova radna mjesta. I kad govorimo o srebru, obiteljskom srebru, trebamo reći da kapital je iznad nacionalna. Znači, nije nacionalan. Kapital je novac. I zašto ga ne bi primili? Od bilo koga ko dolazi. Kapital sa know-howom, znači sa tehnologijom znanja gdje naši ljudi mogu naučiti i jednog dana preuzeti. Neko će se kroz obučiti i naći nekakvu novu ideju i možda jedan
nikad to nije od stranaca, nego jednog dana može postati od nekog hrvatskog čovjeka koji bude jako inovativan u nastavku, recimo, takvog jednog projekta u biti. Evo, ajmo samo još malo o vremenskim okvirima. Onda, u kojem bi vremenskom roku Hrvatska mogla postati prema vašim temeljima tigar jugoistočne Europe? Nekom srednjoročnom, dugoročnom roku? Ili je sve izgubljeno i treba će nam ne znam koliko? Ne, nije sve izgubljeno. Nije sve izgubljeno. Trebamo probuditi optimizam u Hrvata baš. Jer vidim da je optimizma fali. Znači, treba probuditi optimizam, vidjeti da je moguće. Moguće je i treba promijeniti zakone, trebamo se dati poruku i zapravo jedan signal postati sa našim postupcima zapravo razrješenja političke korupcije i zapravo skidanju barijera poslovanju, poslati signal da je ulaganje u Hrvatsku izvjesno, sigurno i da nema političke korupcije. I to je potrebno i za naše građane koji žele ulagati u Hrvatsku, kao i za one koji žele doći izvana. I mislim da je to u jednom realnom roku, možda 4 do 5 godina, mi bi mogli napraviti veliki iskorak. Mislim, čak i u jednoj godini, ako postavite porezni sistem na ispravan način, u jednoj godini bi mogli vidjeti već razliku, pozitivan, znači ulazak kapitala, zapošljavanje ljudi, a u 4 do 5 godina se može čudo napraviti. Evo, samo da se vratimo na početak razgovora, kada ste rekli da je možda Europska unija malo progledala kroz prste. Pa zar mislite da bi stvarno Europska unija primila članicu koja još nije riješila problem korupcije, evo, na primjer, kao što je naša zemlja? Evo ovako. Dobro. Mi smo kao Adriatic institut za javnu politiku radili na tome da se pritisak izvrši na vlasti u Hrvatskoj kako bi se politička korupcija rješavala na sustavan način. I na način da su svi obuhvaćeni zakonom. Znači da postoji vladavina prava i da ne može nitko izbjeći osuđivanje od korupcije ako je netko bio uključen. Jedna stvar za koju se zagovaramo, a to je da se sva imovina bez iznimke, sva imovina za koju se ne može dokazati da je stečena na legalan način, da se ona oduzme. Svim političarima, svim onim koji su bili, znači moguće politička korupcija nije ni bitno u ovom trenutku, nego ako neko ima imovinu za koju ne može dokazati da je stekao na legalan način, ona se mora oduzeti i stavlja se u riznicu za pokrivanje duga, odnosno deficita, odnosno tako je u proračun. Što se tiče ovo što ste rekli da su progledali kroz prste, recimo primjer jedne firme. Deutsche Telekom. Dobro. US Security and Exchange Commission. To je tijelo koje prati što se dešava na američkoj burzi. Je dalo signal njemačkom tužitelju rekavši da postoje indicije da je Deutsche Telekom ima nelegalne poslove u Mađarskoj, Albaniji i Crnoj Gori. Dobro. Nisu spomenuli Hrvatsku, međutim mi smo dodali Hrvatsku na tu listu. Vidjelo se je da su postojale, znači praksa, protutržišna praksa, stvaranja monopola na tim tržištima i interesantno je da nije taj problem Njemačka potaknula, nego je Amerika potaknula. Amerika ima vrlo snažan zakon protiv podmićivanja stranih dužnosnika od bilo koje američke kompanije. U ovom slučaju Deutsche Telekom je došao na listu zbog toga što se oni kotiraju na njujorškoj burzi. I sad kad gledate situaciju koju Amerika pomno prati što se dešava sa firmama bilo koje, znači bilo američko, ona koja je osnovana, odnosno registrirana u Americi ili koja je kotirana na burzi i da je to promaklo Njemcima je indikativno. Jer imamo slučaj Hypo Alpe Adria banke, austrijske banke koji još nije riješena kao slučaj, a mislim kako će se riješiti u sljedećih 2 mjeseca ili mjesec dana, znači već smo zapravo na ulasku u Europsku uniju, znači još nije niti dovršila ta priča koja je stara od 1991. godine. Znači 20 godina se pokušava riješiti slučaj austrijske Hypo Alpe Adria koja je vezana za Hypo Bayerische Bank. Isto tako. Znači ja s te strane vidim da naša suradnja sa članovima Europskog parlamenta iz Velike Britanije i Istočne Europe ima puno zdraviji pristup
onoga što se dešava u Hrvatskoj i što se tiče suvereniteta i čistih računa, vladavine prava, zaštite vlasničkih prava i rješavanja korupcije. Dakle, mi smo dopustili njemačkom ili zapadnom kapitalu da čini što hoće, a smo zato eto na neprogledano kroz prste prilikom ulaska u Europsku uniju. Možemo tako rezimirati? Možemo. Na temelju svega toga vi osnivate političku stranku. Da. Washington Times vas je nazvao noćnom morom za HDZ, čeličnom lady i državnim neprijateljem broj 1. Pa kakva će to biti stranka? Evo, možete malo objasniti. Tako je. Stranka je za interese hrvatskih građana. Mi smo krenuli kao Adriatic institut za javnu politiku još 2004. godine i naš cilj je bio promijeniti Hrvatsku. Promijeniti Hrvatsku na način o kojem cijelo ovo vrijeme pričamo, da se uspostavi vladavina prava, zaštita vlasničkih prava, nezavisno sudstvo kao preduvjeti tržišne ekonomije i ekonomske reforme koje će omogućiti da se smanji uloga države u ekonomiji i da se omogući građanima da budu poduzetni, da budu slobodni u jednom slobodnom društvu. Mi smo svih ovih godina radili, mi smo pokušali raditi sa lijevima, pokušali raditi sa desnima i tražili šampione. Tražili smo one koji bi preuzeli naše savjete i savjete naših savjetodavnog odbora. Znači niste ih našli ako stranku osnivate? Ne. Znači mi smo tražili šampione, dovodili smo reformatori iz drugih zemalja. Znači ministri koji su proveli reforme u Novom Zelandu, u Čileu, dovezli smo premijera Estonije, Martlara ovdje i Mikloša, ministra financije, potpredsjednika vlade Slovačke i Jose Pinheiro iz Čilea, Maurice McTigue iz Novog Zelanda. Vidjeli smo da nema sluha. Vidjeli smo da u stvari dosadašnje funkcioniranje Hrvatske ovih 20 godina je da je vlast imala kontrolu nad ekonomijom, nad medijima, onim glavnim medijima i nad ekonomija, medije, sudstvo. Sudstvo, dobro. I nad sudstvom. I u tom slučaju, u stvari, 20 godina nije bilo promjene. Nama je dosta više toga. Mislim da bi to se sve trebalo promijeniti i zato smo zapravo počeli, ja volontiram u stvari kao šampion Adriatic instituta, odnosno započeli smo našu stranku koja se zove Hrvatska 21. stoljeća, gdje zagovaramo, znači,